Današnji sponzor našega podcasta je Semper Vivum, ujedno i sponzor nagradne igre u ovome podcastu. Njihova proizvodnja i prodaja rakija i likera nalazi se pokraj Poreča. Imaju novi proizvod Aldo Gin u novoj luksuznoj kutiji koji je ujedno i nagradna igra ovoga podcasta. Možete ga pronaći na više od 60 mjesta u Hrvatskoj. Oni traže nove partnere u Dalmaciji za suradnju, dakle suvenirnice, gift shopovi i restorani, javite im se za suradnju. Što se tiče nagradne igre, pravila su: pretplatite se na YouTube kanal Turizam 24, kliknite like, ostavite komentar ispod podcasta, pozovite prijatelje da ostave hashtag Semper Vivum ispod vašega komentara. Onaj tko skupi najviše komentara Semper Vivum ispod podcasta, taj će osvojiti Aldo Gin u novoj kutiji. Evo, za početak, kako je bila prošla godina? Zapravo krenula je izvrsno u prvi, drugi mjesec, već vjerovatno i u 12. i u 11. i 19. bilo je dosta rezervacija, upita, očekivalo se rekordna sezona. Da. I onda je doslovce u jedan dan kao da je neko ugasio svijeću. Da, točno. Mi smo možeš samo kako je to kod vas zapravo izgledalo, ajmo reći od 1.11.19. pa do nekog... Skoro do 1.3. Da. Do 1.3. Malo se osjetilo već u drugom mjesecu usporavanje, ali ne toliko. Mi smo imali izrazito dobre rezultate, mi smo imali rast preko 40% u odnosu na godinu prije, sve do negdje 22. I onda se to počelo usporavati i u trećem mjesecu je to praktički stalo. Nekih mjesec i pol dana nije bilo apsolutno niti jednog upita, broj posjetitelja na našoj web stranici je bio nikakav, zapravo to su vjerojatno samo gledali vlasnici i mi, od gostiju tu nije bilo apsolutno ništa. I tako je to trajalo sve do negdje 5. mjeseca. U 5. mjesecu se naglo otvorilo. Mi iskreno nismo očekivali da će biti takav veliki rast, ali kao što smo vidjeli u cijeloj Hrvatskoj, odnosno u sektoru koji se bavi sa vilama, rast je tu bio jako velik. Mislim da je tu nautika i kuće za odmor, pogotovo luksuzne vile su tu najbolje prošle.